Ne stišava se revolt Mitropolije Crnogorsko-Primorske, sveštenstva i vernog naroda nakon skandalozne odluke crnogorske policije da u nedelju nakon svete liturgije na praznik cveti uhapse mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija, kao i više sveštenika i vernika, samo što su po ranijim utvrđenom rasporedu obavili službu na temeljima manastira Zlatica u sabornom hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. Prema izveštaju policije nije poštovana propisana udaljenost i broj vernika koji su se mogli okupiti za vreme vanrednog stanja u crkvi. S druge strane, sudeći po fotografijama i videozapisima koje je javnosti stavila na uvid poslanica Demokrata, prilikom nezakonitog hapšenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog sa sveštenstvom došlo je do grubog i veoma opasnog kršenja propisa i usvojenih mera preventivne zaštite od virusa korona. Naime, iz videomaterijala sa lica mesta jasno se vidi kako službenik uprave policije bez zaštitnih rukavica sačinjava zapisnik, a zatim istu olovku i hartiju daje mitropolitu Crnogorsko-Primorskom. Uskoro ćemo vidjeti i snimak. Kršeći socijalnu distancu. Zatim iz fotografije koja je napravljena nedugo, zatim u prostorijama uprave policije, jasno se vidi službenih kako na nepristojnoj udaljenosti bez ikakve zaštitne opreme neposredno pored mitropolita Crnogorsko-Primorskog stoji, kazala je Minić. Da li vlast u Crnoj Gori pod velom virusa sprovodi mere represije na Srpsku pravoslavnu crkvu? Gospodin Kašanski, gospodin Vučićević, na Skype liniji advokat Miroje Jovanović koji brani Srbe u Crnoj Gori i Gojko Radojčić će se uključiti. Ja mislim da je to čovjek koji je proskribovan potpuno u Crnoj Gori. Novinar je i urednik jednog srpskog portala u Crnoj Gori. I naš ambasador Božović Vladimir u Crnoj Gori. Idemo redom. Hajmo, Borko, na ovu temu. Vi ste uvodničar. I Miroje, čim bude na liniji, javite. Meni se čini da je Milo Đukanović jedini, da kažem, čovjek koji je, da ne grešim dušu, ali koji je mogao da se bar malo obraduje o ovom svemu što se dešava, jer znamo da je bukvalno korona zaustavila one litije koje su u jednom trenutku ozbiljno toliko narasle da ja mislim da on taj pritisak ne bi mogao još mnogo dugo da izdrži. Naravno, sada toga nema. Nadam se iskreno da će to zaživeti ponovo čim prođe epidemija i čim prođe korona, a one snimke koje smo gledali i puštali i mi u Srpskom telegrafu i na www.republika.rs našem portalu su ljudi mogli da vide i snimke i fotografije, pa u najmanju ruku skandalozno. Ne znam koju bi reč našao da to opišem. Da neko hapsi, pritom čini mi se da ništa nije bilo prekršeno. Koliko smo mi posle istražili, nijedna mera nije bila prekršena u tom trenutku. Znači, još jedan onako bezočni napad. Nije to napad na Amfilohija. Mislim, ja ću podsjetiti, možda to sad nije preterano popularno reći, evo uzet ću još minut ili dva, da je i sam Amfilohije u jedno vreme pa da na neki način kažem i šurovao sa Đukanovićem, pisao je to. Hapšenja Amfilohija Radovića i drugih velikodostojnika. Dragane, kako vi komentarišete? Dozvolite pre Vučka samo jednu rečenicu. Mislim da, baš sam pomislio dok sam ovo gledao, oprosti im Bože, ne znaju šta rade. Eto, mislim da to sasvim lepo opisuje. Da li je moguće da se traži lična karta Amfilohiju? Znaju oni šta rade i to je... Mislim na ove, konkretno ovu dvojicu, trojicu ljudi, ne mislim na one koji su izdali nalog. Ima policajaca koji su na početku ove krize, prethodne krize sa litijem u Crnoj Gori i sa tim takozvanim zakonom o slobodi veroispovesti, koji je zapravo zakon za otimanje imovine SPC, reagovali mnogo časnije i ljudskije i u skladu sa onim crnogorskim čovjekstvom i junaštvom, za razliku od ovih policajaca koji za neku bednu platu hapse Amfilohija Crnogorsko-Primorskog. To je jasna poruka Srbima u Crnoj Gori. Ako ovo može da se desi mitropolitu, šta može da se desi svakom od njih? Gledali smo pre 2 meseca, sećate se, i način na koji hapse 3 meseca, koliko već prošlo. Prvo smo gledali za Novu godinu kako hapse sve poslanike opozicione u Crnoj Gori, pre svega srpske poslanike. Onda smo gledali negde tamo, čini mi se, u februaru mesecu kako hapse majku staricu, majku srpskog poslanika, srpskog političara, samo zato što je majka, samo zato što je Srpkinja, samo zato što je išla na litije. Dakle, i ovo je nastavak te politike. Ovo je teror nad srpskim narodom. Ovo nije ništa drugo nego najozbiljniji teror nad srpskim narodom. Ti ljudi tamo nisu, te vladike, sveštenici, monasi, nisu prekršili ni jedan jedini zakon. Ljudi koji su bili vernici tamo držali su se svih propisa o socijalnoj distanci. Postoje snimci pre ovoga snimka napravljeni. Ne postoji ni jedan jedini razlog za ovo što oni rade. Ovo je samo teror nad Srbima. I ne znam šta je krajnja ideja Mila Đukanovića i njegovog antisrpskog NATO režima. Očigledno da oni možda sanjaju čak i neke strašne snove, da bi neki u Crnoj Gori voljeli da očiste Crnu Goru od Srba. Ne znam kako to misle da izvedu, ali očigledno to je njihova ambicija. Na Skype liniji imamo Miroja Jovanovića, advokata koji je zastupao Srbe u Crnoj Gori. Dobro jutro. Dobro jutro. Miroje, vaš komentar na ovu situaciju hapšenja Amfilohija, da li je hapšenja Amfilohija čin političke represije crnogorskog režima na srpski narod? Pa ovo je pre svega jedna vrsta poruke celoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi koja je pokazala putem masovnih litija veliku žilavost u otporu onome što je bio pokušaj Đukanovića da faktički i pravno ukine pravoslavlje u Crnoj Gori. Ja vas podsjećam da je ideja za donošenje ovog bez zakona o neslobodi veroispovesti potekla s partijskog kongresa Demokratske partije socijalista od 30. novembra 2019. godine. Oni su u svoj program partije stavili da će osnovati Crnogorsku autokefalnu crkvu. To predstavlja ozbiljan problem zato što pod broj 1 političke partije ne mogu da osnivaju verske zajednice, pod broj 2 u Crnoj Gori postoje jedine kanonski priznate episkopije Srpske pravoslavne crkve, to priznaje cela pravoslavna vaseljena, to priznaje ceo svet, a ovo što se dogodilo u Mitropolitu prošle nedelje je samo, zapravo jeste jedan nastavak. Ja vas podsjećam da kada je usvojen zakon 27. decembra 2019. godine uhapšeno je 17 opozicionih poslanika Demokratske partije, izvinja se, Demokratskog fronta. Oni su, dakle, poslanici, ljudi pod imunitetom, oni su uhapšeni bez obzira na to. Nekim od njih je bilo određeno i zadržavanje. Nakon toga su se stvari još više pogoršale. Pretučen je u pljevljima vladika Metodije. Nakon toga je policija upala u kuću sveštenika Branka Tapuškovića, pretučen je sveštenik u Nikšiću. Litije su bile toliko masovne da režim nije imao odgovor na zapravo na jedan bunt naroda i u ovoj konkretnoj situaciji ovo što se dogodilo prošle nedelje zapravo je samo nastavak. Dakle, to nikakva novost, to je nastavak represije nad Srpskom pravoslavnom crkvom i moram da se ne služim sa vašim sagovornikom koji je rekao da je visokoprosvećeni mitropolit šurovao sa režimom. Moramo da razdvojimo dve stvari, dakle jedno je bogoslovlje, drugo je crkvena politika. Da li je i kakve poteze povlačio mitropolit i Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori i naš Sveti Sinod, o tome je najbolji sud dao narod. Dakle, stotine hiljada ljudi na ulicama na veličanstvenim litijama je pokazalo da veruje u svoju Srpsku pravoslavnu crkvu, da ima puno poverenje u odluke koje se donose, a takođe, opet, pravde radi, istine radi, moramo podsjetiti da su upravo opozicioni poslanici iz Demokratskog fronta koji su uhapšeni bili ti koji su zapravo na početku i pozvali ljude da se okupe, da blokiraju ulice, tada kada je zakon usvajan. I jedna mala napomena, ključ i problem zakona o takozvanoj slobodi veroispovesti. Inače, u zakonu od 66 članova reč država se pominje 30 puta, a reč sloboda samo 19 puta, a reč crkva 1 put. Dakle, onda je jasno kakav je zakon. Dakle, ključni problem je, to je zakon o ukidanju statusa Srpske pravoslavne crkve. Ne samo oduzimanje imovine. Dakle, to je zakon o ukidanju pravne ličnosti, dakle, Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori I to je ono što je ključni problem. Kada ne postojiš u pravnom smislu, onda ne možeš da posjeduješ ni imovinu. Jasno. Hvala Miroje puno. Nemamo mnogo vremena da uključimo još ambasadora Srbije u Crnoj Gori, Vladimira Božovića, kakvo je stanje trenutno u Crnoj Gori. Saznaćemo uskoro. Dakle, korona ide na ruku da se litija ne održavaju. A šta će biti kada prestane korona, kada više nemaju razlozi ljudi da ne izlaze na ulice? Kako će se rešiti cijela ova situacija sa zakonom o slobodi veroispovesti? Ja se iskreno nadam da je ovo otišlo toliko daleko da više ne može da se vrati nazad na onu početnu poziciju kad je Đukanović odbijao svaku vrstu razgovora. Ja opet sad, kao što reče sagovornik, ne može da se složi sa mnom, ne mogu ni ja s njim. Ja ne bi poistovetio ponovo, kažem, Srpsku pravoslavnu crkvu i mitropolita Amfilohija. Znači, mislim da bi bolje bilo da ono od čega najviše beži Milo Đukanović, a to je da uđe u dijalog sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Znači, on bi razgovarao sa mitropolijom jer je vidi u okviru Crne Gore, a ako bi razgovarao sa Srpskom pravoslavnom crkvom, morao bi da prizna ono što je istina, a to je da je to Srpska pravoslavna crkva. I tu bi, kažem, što se tiče litija, nadam se da će se nastaviti u najmanju ruku nesmanjenim žarom, a verujem i još brojnije i još jače. A da li se krije neka tajna poruka iz ovog hapšenja, da će možda svako ko drugačije misli proći tako? Da vam kažem, litije koje smo gledali prethodnih meseci, masovne litije gde se okupljalo u nekom trenutku i 200.000 i više od 200.000 ljudi u državi koja ima 600 ili nešto tek malo više od 600.000 ljudi ukupno, stanovnika, dakle, nisu samo izraz bunta protiv ovog, kako reče ispravno, advokat bez zakona o neslobodi veroispovesti, što ono u suštini jeste, već i bunt i revolt protiv jedne nenarodne vlasti koja već koliko, 30 godina vlada Crnom Gorom kontra interesa stanovnika Crne Gore. Da vas podsjetim, Milo Đukanović je u više navrata rekao i on i njegovi najbliži saradnici da su priznali Kosovo u trenutku kada je 75% građana Crne Gore i Srba i Crnogoraca bilo protiv toga 2008. godine. Oni sada rade ono protiv čega je ogromna većina također građana Crne Gore. Da vas podsjetim, i njegovi saradnici i ljudi koji se izjašnjavaju kao Crnogorci su otkazali tokom litija poslušnost DPS-u i Milu Đukanoviću. Setite se, navešću vam samo jedan primjer, predsjednika opštinskog odbora DPS-a u Pljevljima koji je javno demonstrativno otkazao poslušnost Milu Đukanoviću i DPS-u i na svom hotelu u centru Pljevalja okačio ogroman bilbord sa likom Svetoga Save. Dakle, setite se policajaca, nekoliko njih koji su javno skinuli uniformu i stali na čelo litija. Setite se onog oficira, podoficira koji isto to uradio. Dakle, mnogo ljudi koji su živeli od režima, bili bliski režimu, podržavali ga po službenoj ili političkoj liniji, su otkazali poslušnost. Ja očekujem da će posle ove krize, kad god se ona završila i kad se politički život vrati u normalu, da će u Crnoj Gori, ako ima iole pravde i pameti, da će tamo Milo Đukanović konačno pasti sa vlasti. Na liniji imamo ambasadora Vladimira Božovića. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, gospodine Vladimire. Kakva je situacija sad u Crnoj Gori kada je koronavirus u pitanju? Pa kao i u Srbiji, sve se preduzimaju potrebne zaštitne mjere za sprečavanje širenja zaraze COVID-19 i od praktično dana kada je u Srbiji uvedeno vanredno stanje, 15. marta, na snazi su privremene restriktivne zaštitne mere koje sprovodi nacionalno koordinaciono tijelo vlade Crne Gore. Rekao bih da se stvari drže pod kontrolom, pošto je Crna Gora bila posljednja evropska država u koju je otkriven koronavirus, da se preduzimaju zaista oštre restriktivne mere zabrane kretanja u periodima kada je to propisano posebnim merama i broj zaraženih ili broj umrlih je daleko najmanji u regionu. Naravno, to je i zbog broja stanovnika, ali rekao bih da te sve mere daju dobre rezultate i pošto je tema, dakle, opšte stanje u Crnoj Gori, ja bih se kratko samo osvrnuo na to da smo mi kao diplomatsko-konzularno predstavništvo Republike Srbije po izbijanju ove pandemije najveću pažnju posvetili državljanima Republike Srbije koji su se iz svojih razloga našli u Crnoj Gori, da se oni po onim prioritetima koje je propisalo Ministarstvo spoljnih poslova vrate u Republiku Srbiju i u nekoliko organizovanih tih povrataka, što avionom, što drumskim saobraćajem, što pojedinačnim povratima, do sada se u Republiku Srbiju vratilo preko 500 državljana Srbije i Crne Gore. Srbija nikome nije zatvorila vrata ni granicu. Imali smo odličnu saradnju, moram pohvaliti Ministarstvo vanjskih poslova, upravu policije, Montenegro Airlines i aerodrome Beograd, ali naravno i naše organe, pre svega moje kolege iz Ministarstva spoljnih poslova, ali i upravu granične policije i sjajnog Miljana Stanojevića, načelnika, njegove kolege, ljude iz Ministarstva zdravlja i sve one koji su zaista vrlo odgovorno, profesionalno i rizikujući svoje živote radili, kao što mi i ambasada u Podgorici radi. Eto, moram s vama podeliti vest da sam sinoć imao i neprospavanu noć. Nažalost, Branki Milić je negde oko 2 sata pozdravilo. Mi smo morali zvati hitnu pomoć, bila je hitna pomoć i ukazala joj je pomoć, njeno stanje zdravstveno nimalo nije dobro. Za one gledaoce koji ne znaju, Branka Milić se nalazi u ambasadi preko 1 godinu dana i 4 mjeseca iz one nadaleko čuvene, da ja kao diplomata ne ulazim u druge kvalifikacije i afere, državni udar. Naravno, imali smo i ono što stalno potenciramo, da nipošto nije dobra politizacija ove pandemije i rekao bih politička infodemija i da je ona jako štetna i svuda u svetu. Imali smo dakle onu situaciju kada je, rekao bih, Srbija sljedeći primjere odlične saradnje Rusije i Amerike, velike pomoći Evropske unije, velike i bratske pomoći Kine, Turske, kada se pokazuje solidarnost i zajedništvo i čovekoljublje ponudila i pomoć Crnoj Gori, a vidjeli smo da su zvanični organi reagovali kako su reagovali. Srbija je tu poruku razumela i poštovala i ja mislim da je to bio državotvorni čin i predsjednika Vučića i Republike Srbije, na čemu sam ja ponosan. Također vidjeli smo za nas potpuno neprihvatljivo zadržavanje mitropolita Crnogorsko-Primorskog, čoveka koji uživa ogroman ugled, ne samo u Crnoj Gori, već i u Republici Srbiji, u srpskom narodu, u srpskoj crkvi, u srpskoj državi, u srpskoj dijaspori. I on je kao čovek od 82 godine zadržan skoro 4 sata u Centru bezbednosti u Podgorici, što svakako osuđujemo i ja sam to javno i kritički se osvrnuo na to. Toga dana ja sam bio u komunikaciji sa predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem, pa samo zamislite koliko sve on stvari mora da radi kad je morao i time da se bavi, naravno, poštujući Crnu Goru, on se interesovao, meni rekao da pratim situaciju, ja sam pozvao i direktora crnogorske policije, gospodina Veljovića, tim povodom i izrazio svoju zabrinutost. Ne ulazeći u razloge, vi znate, ja sam diplomata i moram se držati Bečke konvencije, ali sam rekao da smatram to neprihvatljivim, da čovjek od 82 godine bude zadržan, da ne budu primenjene mere koje upravo propisuje nacionalno koordinaciono tijelo vlade Crne Gore i da se njemu grozi na taj način zdravlje, jer nije nikakva zaštita preduzeta, ni policijskih službenika koji su postupali prema njemu, kao ni u samom Centru bezbednosti gdje je bilo više lica i gdje su oni zadržani. Hvala, gospodine Božoviću. Hvala vam puno. Hvala za uključenje i za informacije iz prve ruke. Za Vikend jutro na Happy-u Vladimir Božović, ambasador Srbije u Crnoj Gori. Mi smo stigli do kraja ove teme. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme. Ići ćemo na kratak blok reklama. Posle toga vrlo interesantna tema. Pisali ste mi na mom Instagram profilu Jovana Jeremić-Milošević i sjajna priča sledi posle reklama. Ja sam tu temu nazvala Napuštena deca Olivera Twista. O 2 dece koji se sami bore za vreme korone jer im je otac umro, a majka se preudala i napustila ih je. Poslušajte ovu priču odmah posle reklama. Izmamit će vam suze na oči. Čekam vas.